Druga priča hrvatskog plivanja na 50 leđno u drugoj stazi. Evo, pogledajte ovaj kadar. Bravo za Valeri Švigir. Već joj sada možemo čestitati. 15 godina ima. Došla je tu, napravila odličan rezultat. Vrlo blizu svog osobnog rekorda. Piše da je to mlađo juniorski hrvatski rekord, ali ona ima još brže vrijeme. Tu je unutra ono što čime se može hvaliti, da je imala bolji rezultat od Sanje Jovanović u kvalifikacijama. I da vidimo koja će na kraju biti. Ovdje u sredini su Gemo i Papuša, Italijanka i Ruskinja, ista stvar kao i u prethodnoj skupini. I vidjet ćemo kako će se ovdje plivati, koja će to brzina biti. Jako dobro su išle u prvoj, 6 plivačica ispod 28. Četvrta, Laura Retrari, 27.75. Valeri Švigir je plivala 28.13, 28.02 je njen rezultat. Ako ispliva osobni rekord, pa ako se spusti ispod 28, to bi bilo fantastično. To bi bio pravi pokazatelj da iz Pule stiže plivačica koja može naslijediti Sanju Jovanović. Druga pruga, jako dobar početak za Švigir. Izvanredno, okrenula je među prvima. Vidite, ispod vode, isto tako kao i Sanja, dva brata treniraju, njih dvije. Odlično ide Švigir, negdje tamo je na trećem, četvrtom mjestu u ovom trenutku, sada malo pada, ali još uvijek je to jako dobro. Malo možda u zadnja tri zaveslaja je propala. 27.35 je prvi rezultat, znači drugi rezultat ukupno ima Sanja Jovanović. Plivač je u stazi broj 5. Zanima me strašno koje mjesto je uzela Švigir. Čini mi se, po ovako gledajući preko ekrana, jer sjedim tu u zagrebačkom studiju, da je vrlo dobro išla. 28.04. Bravo, bravo. 28.04. To je odličan rezultat na granici, na samoj granici njenog najboljeg rezultata u životu i 13. mjesto u svojem prvom nastupu na seniorskom prvenstvu Europe za našu super juniorku Švigir.